buduća predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, lijepo vas pozdravljam. Poštovana mladeži HDZ-a, HSS-a, HSLS-a, HSP Ante Starčevića i ostali koalicijskih partnera, i vas pozdravljam, kao i naše studentske i sveučilišne predstavnike sveučilišnih organizacija i udruga. Hvala što ste došli čuti i podržati pokret za bolju Hrvatsku. Hvala što ste došli ovdje razgovarati sa našom budućom predsjednicom i iznijeti naše probleme, probleme koje tište mlade ljude u Hrvatskoj. Također, pozdravljam i našu europarlamentarku, gospođu Ivanu Maletić, koja se u Europskom parlamentu mnogo zalaže za rješavanje problema mladih u Hrvatskoj. Što znači biti mlada osoba u Hrvatskoj? S kakvim se mi sve problemima susrećemo? Kakav je položaj mladih ljudi u strankama, u institucijama državnim, općenito u društvu? Sad kad bi išli odgovarati pitanje na pitanje jedno po jedno, vidjeli bismo da je položaj zaista loš i da nije slučajno što mladi napuštaju Republiku Hrvatsku. Svjedoci smo također da su mladi izgubili povjerenje u sustav, posebice povjerenje u političare. I ne možemo zamjeriti mladim ljudima jer su u pravu. Kako bi bili bolje kada je preko 50% mladih ljudi u Hrvatskoj bez posla? Ako nemaju posla, ne mogu zasnivati obitelj, ne mogu raditi djecu ovdje, ne mogu rješavati stambena pitanja. I onda nam se događa slučaj da Hrvatsku je u protekle 3 godine napustilo preko 40.000 mladih ljudi. Ja sa sigurnošću tvrdim da je to loš smjer, da je to put u propast i da to nije dobar smjer, kako kaže naš aktualni, ali i predsjednik u odlasku, gospodin Josipović. Josipović koji je 5 godina šutio i podržavao rad vlade Zorana Milanovića, sada tvrdi da ima rješenje za pravi put. Ja tvrdim, a i vi ovdje vjerujem da tvrdite da je to loš put, da je to krivi put i da mu trebamo pokazati crveni karton u 11.1. Predsjednik u odlasku u proteklih 5 godina nije napravio apsolutno ništa za rješavanje mladih ljudi. Tome se treba stati na kraj. Mi mladi želimo promjene. Ne pristajemo na to da se mladu osobu uhiti zbog toga što su se nalijepili negdje leci i plakati. Ne pristajemo na to da se Hrvatsku mora napustiti da bi se bolje živjelo. Mi vjerujemo da Hrvatska ima dovoljno potencijala i resursa, dovoljno kvalitetnih, mladih, sposobnih, pametnih ljudi koji ovu Hrvatsku mogu izvesti iz situacije koje smo se našli. Ono što nam je potrebno je pravo i sposobno vodstvo. Ono što nam nedostaje u zadnjih 5 godina vladavine gospodina Josipovića. Od vas, gospođo Kolinda, tražimo da se borite za položaj mladih ljudi u Hrvatskoj. Da ne zaboravite na probleme mladih kada postanete predsjednica Republike Hrvatske. Mi želimo i tražimo priliku da pokažemo što znamo u strankama, u poduzećima, u državnim institucijama. Smatramo da imamo sposobnosti za to, da imamo potencijala, ali nam treba pružiti priliku. Vas molimo, kad postanete predsjednica Republike Hrvatske, da se založite za rješavanje problema mladih ljudi. A ja, upravo da bismo došli u situaciju da nam gospođa Kolinda Grabar-Kitarović pomogne nakon 11.1. tražim od vas, tražim od svih mladih ljudi, svih onih koji su željni promjena, a to smo i pokazali prije 2 dana na izborima, na prvom krugu izbora. Mladi ljudi žele promjene, imamo promjene, imamo osobu koja će te promjene pružiti. I zato pozivam sve nezaposlene, sve studente, sve nezaposlene, sve one koji rade, sve mlade ljude pozivam da izađu na izbore 11.1. i da zaokruže gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, jer je to žena koja zna, žena koja može, koja hoće. Jer je to put za bolju Hrvatsku. Hvala lijepo.